Ilja Zernov ima 19 godina. Kada je počela invazija na Ukrajinu, ovaj mladi politički aktivist je izašao na ulične prosvjede. I to nije ostalo bez posljedica. U policijskom učastku mnje ugražali ugalovnom srokom. Kada su me uhitili, prijetili su da će me kazneno goniti, strpati u zatvor, izbaciti me s fakulteta. Tada sam shvatio da bih se mogao suočiti s još većim problemima i da moram napustiti zemlju, iako to nije bila laka odluka. Ilja je pobjegao u Beograd, ali i tamo su ga dočekali problemi. Dok je pokušavao izbrisati proratne grafite, pretukli su ga srpski nacionalisti. Ovo je moj otpusni list u kojemu stoji da mi je povrijeđeno uho. Sada mi je oštećen sluh. Vidite, ovo je normalno uho, a ovo povrijeđeno. Ali Ilja kaže kako unatoč onome što mu se dogodilo, ne osuđuje Srbe koji podržavaju Putinovu politiku. On vjeruje da su oni žrtva propagande i da nemaju pojma što se događa u Rusiji. Ti ljudi očito ne znaju tko je Putin i što je on učinio Rusiji. Osim Bjelorusije, Srbija je jedina europska zemlja koja nije uvela sankcije Rusiji, iako je potpisala UN-ovu rezoluciju u kojoj se osuđuje ruska invazija na Ukrajinu. Europska unija i SAD su pozvale Srbiju da se potpuno distancira od Rusije, ali to se nije dogodilo. Odmah na početku rata u Beogradu su održane demonstracije u znak potpore Rusiji. Od tada desničari u Srbiji redovito izlaze na ulice izražavajući podršku Putinovoj politici prema Ukrajini i Zapadu. Ali u Beogradu se organiziraju i antiratni, proukrajinski prosvjedi. Na njima ruske i ukrajinske izbjeglice iskazuju solidarnost s ukrajinskim narodom. Srbija je duboko podijeljena. Ruske izbjeglice pokušavaju izgraditi novi život u Srbiji. U prošloj godini su registrirane tisuće novih tvrtki u vlasništvu ruskih državljana. Iljina prijateljica Katija je također politička aktivistica. Ona ne vjeruje da će rat uskoro biti završen i da se mogu očekivati velike političke promjene u Rusiji. Kaže da se aktivisti već dugo uzaludno bore za promjene. Ne želim natrag. Ne znam je li to problem moje generacije, ali ja ne vjerujem da će se to dogoditi. A čak i kad bi se nešto promijenilo, mislim da se ne bih vratila. Oboje se nadaju da će rat u Ukrajini uskoro doći kraj, ali se kao i mnogi drugi boje da neće.